Vlada Brčkog distrikta danas se između ostalog bavila i pripremom informacije za lokalnu skupštinu o pitanju odgovornosti za sredstva akciza u iznosu od 21 milijun konvertibilnih maraka koja je 2003. godine nekoliko firmi registrovanih u Brčkom greškom uplatilo na račun Republike Srpske umjesto u korist distrikta. Ta sredstva nisu nikada vraćena njenom pravom vlasniku, istakao je gradonačelnik Anto Domić, a sve tužbe koje su u međuvremenu pokrenute pred sudovima Republike Srpske odbijene su uz obrazloženje da distrikt u tom postupku nije imao aktivnu legitimaciju. Mi smo započeli razgovore danas na sjednici vlade po toj informaciji i utvrdili smo da ona ne sadrži sve elemente koji bi bili potrebni da se zastupnicima dadnu odgovori na sva pitanja koji oni očekuju. A to je zašto Brčko distrikt nije bio legitimiran, odnosno zašto nije stvorio aktivnu legitimaciju. Ne zna se, rekao je Domić, zašto je u ovom slučaju izostao ugovor o cesiji između Brčkog distrikta i firmi koje su uplatile novac na pogrešnu adresu, a što je prema iznesenim konstatacijama na današnjoj sjednici vlade bilo ključ rješenja. O ovom pitanju rasprava će se nastaviti na sjednici vlade u iduću srijedu, do kada treba da se obezbijede svi uslovi za kvalitetnu pripremu ove informacije za skupštinu distrikta, rekao je Domić. Sad se traži utvrđivanje izvjesne odgovornosti u tom postupku, da li smo mi mogli uraditi nešto više s ciljem da dobijemo ta sredstva koja pripadaju Brčkom distriktu ili nismo. Ako nismo mogli ništa više uraditi, to treba dokazati. A ako smo mogli uraditi nešto više, onda se mora reći tko je propustio učiniti adekvatne radnje koje bi mogle biti na sudu relevantne da bi ta presuda bila u korist Brčkog distrikta. Razmatrana je danas u nastavku ranije započete redovne sjednice i informacija o klizištima na području distrikta, čije pojavljivanje je u posljednje vrijeme poprimilo dramatične razmjere. U dobroj mjeri dramatizovano je i pitanje pomoći stradalim ljudima, jer je riječ o velikom novcu. Pogotovo što investicije često ne predstavljaju garanciju da će klizište biti trajno sanirano, naglasio je gradonačelnik Domić. Na vladi smo zatražili da se uistinu sa maksimalnim stručnim pristupom utvrdi adekvatna činjenična stanja i da ne ulazimo u proces saniranja klizišta tamo gdje je to nemoguće učiniti i gdje ćemo investirati izvjesne novce, a na tom mjestu će se možda pojaviti za par mjeseci ili godinu dvije dana ponovno klizište, nego da se primijeni jedan racionalan pristup. Nekada je, ali struka treba procijeniti kada je to u pitanju, bolje obezbijediti rješenje stambenog pitanja na drugom mjestu nego ulagati novac na neviđeno i možda u bure bez dna, konstatacija je gradonačelnika Ante Domića. Vlada je danas, formulišući zaključak u vezi sa donošenjem novog zakona o veterinarstvu Bosne i Hercegovine, uslovila da u zakonu ne smije biti prenošenja dosadašnjih nadležnosti distrikta na državni nivo.